s čarobnim rikom odpreva viko noči. Balada za mrtvu ljubav. Nisam ti se javljao mjesecima. Ruže bi pupale, cvale. Žene bi vrtvarskim škarama rezale njihov glatki zeleni vrat. Unosile bi njihov miris u svoj dom, ali u vazi, u vodi venule bi te ruže boje praskozorja. Dani su prolazili, mjeseci, a ja ti se nisam javljao. Bio sam obuzet morem, hipnotiziran vodenim disanjem, ogrezao u plavo, potopljen, brodoloman, mornareći svoju petparačku sudbinu. Bila je jedna žena pored mene, uvijek je hodala na prstima, pažljiva prema tišini i mraku kojim sam je pokrivao. Zbog nje sam zavolio maglu i srednjoevropsko sivilo. Mjesecima ni glas od mene ne bi stigao u tvoju studentsku sobu, prepunu djevojačkih koještarija i knjiga koje nisam razumijevao. Nisi bila zaljubljena u moj život i ja ne bih smio biti nježan prema vlastitoj prošlosti u kojoj sam te ostavio da čekaš, Penelopo, suprugo lutajućeg pijanca. Kakav sam ja samo heroj, sve sam ostavio u čekaonici da bih dospio na samotno, hladno i daleko mjesto. Tvoj glas nije mogao doprijeti u tkaonicu mraka u kojoj me pornografski uzbuđivala propast svijeta i ljudi. Kada sam mjesečario, druga me žena odvodila do kreveta, tješila me i hrabrila kad nisam mogao jesti, zbog nje nosim prsten i živim sam. Nisam ti se javljao mjesecima, zimske su se kiše samoubijale na pločnicima, posuda je prskala krv oblaka, proljeće je izvodilo jedrilice na pučinu, a onda bi seljanke iznosile rano voće na pazar i ja bih ulazio u more strašću ovisnika, a ti ništa o svemu tome nisi znala. Jedno dijete se nije rodilo, a ja sam zato posudio novac. Teško je biti takav otac kao iz starih filmova, što kasno noću unosi vonj kafane u spavaću sobu i čiji poljupci mirišu na odsutnost. Moje dijete živi sa mnom, uvijek me drži za ruku i zbog toga hoda malo čudno, kao da uvijek nosim namirnice u lijevoj ruci. Izvjesni MT, kako ga nazivaju u crnim kronikama njegovog života, nikad te nije volio kako si zaslužila, već samo onako kako je znao, volio te ostavljajući. Noći nisu bile dovoljno duge, a dokaz zato je činjenica da sam još živ, a poznajem sve moguće vrste znoja, pogotovo najhladniji i ljepljivi, ovisnički. Nisam ti se javljao mjesecima. Ej, u tvojoj sobi egzotične su životinje paradirale na zavjesi, tako situ sam te satima tražio po krevetu, a onda bih izvodio ludorije ismijavajući poklonjeno vrijeme. Tvoja me cimerica nazivala lakrdijašem. Mrak nikada ne bih vadio iz putne torbe. Najbolje od svega poznajem tugu kolodvora. Nju sam ti pokazao, teški vonj rastanka isparavao je s mokrih perona, glas iz razglasa nebrojeno je puta najavio moj odlazak, a tako je lako bilo biti tvoj ljubavnik.